zrče, čipka, ovči, sir, sol. Prve su to asocijacije na otok Pag koji iz godine u godinu privlači sve više turista. Novi mamac za posjetitelje su i lunjski maslenici koji su, iako stariji više od 1000 godina, krajem prošle godine, zahvaljujući novcu iz fondova Europske unije, dobili nov izgled. Stara više od 1600 godina, ova maslina najstarija je u veličanstvenom masleniku u Lunu, najsjevernijem dijelu otoka Paga. Ovo područje na kojem rastu samonikle divlje masline jedinstvene u svijetu, jer nigdje nema toliko stabala maslina na jednom mjestu. Nesvakidašnji krajolik nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Nature is beautiful. I saw something like this in Greece, in the island of, I forget it. On Corfu, something similar, but not such huge area like this. Very nice. Surprising, amazing. Dugi niz godina lokalno se stanovništvo zalagalo za valorizaciju ovih maslinika, a prvi konkretni korak započeo je projektom Vrtovi lunjskih maslina, kojim se poneprije poboljšala infrastruktura. Uredile su se postojeće staze i napravile nove. Možemo reći da smo jedno kulturno blago da smo digli na jednu veću razinu. Ne? Možemo reći da smo domaćim ljudima pomogli da mogu lakše doći do svojih maslina. Možemo reći da je Novalja dobila jednu mogućnost da inicira još jedan brend. U sklopu projekta izgrađena je i recepcija. Nabavljena su električna vozila kojima, osim pješice, posjetitelji mogu razgledati zaštićeno područje. Postoji veliki interes za posjet vrtovima lunjskih maslina i on zapravo iz dana u dan raste. A također bih htjela reći da je to projekt koji će znatno obogatiti održivi razvoj turizma. Vrtovi lunjskih maslina u kratkom su vremenu prepoznati, no do ciljeva ovog projekta nije bilo lako doći. Ovdje imamo državno zemljište za koje mi držimo da je naše. Imamo pravo vlasništva plodovitih stabala koje su neupitno naša. Mi tu zemlju, te masline obrađujemo i držimo to svojim. Znači i svaka dolazak u taj prostor sa bilo kakvim projektom treba biti rizična je stvar. Znači njega treba jako dobro iskomunicirati, pripremiti. Najveći projektni nedostatak je bila komunikacija između gradske uprave i možda lokalnog stanovništva i tu je gdje smo mi u biti zapinjali unutar projekta. Manje više druge stvari smo sve rješavali tijekom projekta u toku. S obzirom na to da su lunjski maslinici prevrijedan prostor, maslinari i lokalna vlast morali su razriješiti sve nedoumice i stvoriti sustav koji funkcionira. Dokaz tomu je slična, ako ne ista, vizija budućnosti maslinika obiju strana. Sigurno su lunjske masline potencijal koji može od jednog prirodnog rezervata divih maslina koji su vrlo rijetki u svijetu napraviti jedan alpar, jedan brend koji se može itekako u gospodarske i turističke svrhe eksploatirati dugi niz godina. I sigurno ima veliku, ja bih rekao, sjajnu perspektivu. Tu nam je zadatak kao zadruge da objedinimo, znači udružimo male proizvođače, da napravimo pomake u kvaliteti proizvoda, da okrupimo proizvod i da stavimo pod jednu etiketu. Znači ono brandiran proizvod. Znači to je naš jedan posao u narednom periodu koji moramo odraditi. U daljnjem očuvanju maslinarske tradicije Luna od pomoći mogu biti i projekti u sklopu programa Life Plus, financijskog instrumenta Europske unije za okoliš, čija je jedna od komponenata politika i upravljanje u području okoliša. Gledali ste Putem europskih fondova. Komentare o emisiji možete ostaviti na našoj Facebook fan stranici, a reportaže iz dosadašnjih emisija možete pogledati na našem YouTube kanalu. Doviđenja!